Hvala Isuse Marija. Nismo na početku pozdravili Ivana Vukića, državnog tajnika, pa se ja evo ispričavam domaćinima, neće zamjeriti, jer se ja smatram domaćinom sa ovim Kijavljanima, pripadnicima prvog redarstva, jer Kijevo može biti ponosno da je u tom postroju prvih hrvatskih redarstvenika bilo 35 ljudi iz Kijeva. Neće mi ni profesor Jurčević zamjeriti uz sve što se ja uvijek s njim slažem u konstatacijama, ali bez obzira na vlast i vlade, samo da dva čovjeka, dva hrvatska generala, Krstičević i Tomo Medved, dođoše ovu vladu, već je ona uspješna, jer od postanka Hrvatske mi jačih ministara ni obrane, posle Gojka Šuška, a hrvatskih branitelja nikad nismo imali od Tome Medveda i Damira Krstičevića. I mislim da je to već jedan napredak. U sve slabosti koje proživljavamo kao društvo, uvijek treba primijetiti one dobre strane. Ja im zahvaljujem na onome što čine da vrate dostojanstvo i hrvatskoj vojsci, a posebno i dostojanstvo hrvatskim braniteljima. Pitali Muju, kaže, Bolan Mujo, jesi čitao na Drini Ćuprija? Kaže, šta čito, ja hodao po njoj. E tako i mi izgleda dođošmo u poziciju da nas pitaju o Domovinskom ratu, a vi, Kijevljani, ispisali povijest Hrvatske u Domovinskom ratu. Prije 28 godina, točno 17.8. poletio sam za Knin i evo, nakon 28 godina tek dođu do Knina, odnosno Kijeva. Sjetit ćete se onog 8.8.90. kada doduše tada sa 68 kg težine predajemo onaj prijavak raport doktoru Tuđmanu ispred 1780 hrvatskih redarstvenika. I kaže mu, gospodine predsjedniče Republike Hrvatske, kad je obišao taj postroj tih mladića, uzeo me za ruku i na stranu pita, zapovjedniče, ako bude trebalo, što mislite, možemo li se osloniti na ove ljude? Dotadašnji milicijski sustav se već raspao, a jedina snaga na koju se novodemokratska vlast mogla osloniti bili ste, momci, vi, prvi hrvatski redarstvenici, oni ljudi koji ste srcem i dušom ušli u redarstvo da se promijeni nacionalna struktura tada nepovoljnog policijskog sustava. Rekao sam, gospodine predsjedniče, za ovo 3 dana koliko se družim sa njima, ja osjećam da nema šanse da izgubimo. Jer tu je spoj 9 stoljeća hrvatske težnje da se ne propusti ta šansa. I samo nekoliko dana iza toga, dakle 17.8. pripade mi ta obaveza da prikupim nekoliko mladića iz tog sastava i da helikopterima poletimo za Kijevo kako bismo pomogli tada ugroženom kijevskom narodu ovdje. Kako u helikoptere može stati samo 30 ljudi, a 1780 njih se u Svetošimunskoj ulici tamo na poligonu škole okupilo oko helikoptera i guraju se svi oče unutar. Ne mogu stati svi, ali prilazi mi jedan mladić i hvata me čvrsto rukom za moje rame. Jer ne može ući unutar. Kaže, zapovjedniče, bosi i pješke, ali nema natrag, jer ovo je povijesna šansa, sada ili nikada. Taj mladić, Tomislav Radić iz Kijeva, znao je što znači četnička kama i njihova politika. Na tog momka budite ponosni, kao i na sve svoje pripadnike prvog redarstva koji su iz Kijeva, jer oni tada nisu kretali
ni radi činova, ni radi mirovina, nego im je osnovni cilj bio ne propustiti povijesnu šansu u kojoj se našao hrvatski narod. Ili stvoriti državu, ili će nas zabiti 500 metara pod zemlju i nikada više u povijesti nećemo imati tu priliku. I hvala dragom Bogu što je bio naklonjen u sve slabosti hrvatskog naroda, koje su bile prisutne i tada, a prisutne su i sada. Što nam dade tu i duhovnu snagu da istrpimo prvo poniženje koje su tada velikosrpski lideri činili nad novom hrvatskom vlasti. A onda nas počeli odsjecati, masakrirati od Borova sela pa sve do gradova diljem Hrvatske. Sa ciljem da nas unište trajno. Ali ne uplaši se tada hrvatski čovjek, nego stade čvrsto na prvu liniju, svjestan da žrtvuje sebe, svoj život, ali bori se za svoju obitelj i svoju domovinu. A šta nam se to događa danas? Zar opet moramo čekati nečiju kamu da bi se ujedinili? Da bi kroz zajedništvo pokazali da nam je Bog podario zemlju najljepšu na svijetu? Da je uredimo, da je obranimo, da je razvijemo, da je predamo svojoj djeci i njihovim pokoljenjima u trajnu slavu i u namjeru da je oni očuvaju takvu kako smo i mi stvarali. Zato vas molim, pogotovo vas branitelje, jesu nas razbili kroz specijalni rat ovaj o kome je profesor Jurčević radio. Često kad govorim, kažem, dobili smo rat prije rata, dobili smo rat za vrijeme rata, ali gubimo ovaj rat posle rata. Međutim, ne boj se, hrvatski čovječe, ima još u tebi i snage, i mudrosti, i volje, i pameti, i odlučnosti da u datim trenucima, kada to bude zatrebalo, posložimo glave i pokažemo, kao što je ovih 22 mladića u nogometu pokazalo, da nam neće zgaziti ni ponos, ni dostojanstvo, niti će nam ubiti vjeru da je ovo naša domovina, naša zemlja i naše pravo da je uredimo za budućnost naših pokoljenja i djece. I zato vas molim, često ističem, nije nas ni Tuđman 90. toliko ujedinio kao Milošević kad je stavio kamu pod vrat. Nemojmo čekati vrijeme da nas pribiju uza zid pa da se onda ujedinujemo. Branitelje pozivam, mi smo najodgovorniji ovog trenutka, da se ponovo uspravimo, da vratimo dostojanstvo svojoj zemlji, da slavimo svoje pobjede ne sa ciljem da druge ponižavamo, nego da s pravom kažemo borili smo se za istinu, za slobodu svog naroda, za bolji život i za sve ono što nam je dragi Bog dao da stvaramo. Ali nemojmo od ove zemlje stvarati pustinju, jer je zarasla u korov, a mi smo se zabili negdje po birtijama, bistrimo politiku, dokazujemo ko je veći junak, a ko je veći heroj, a već nakon pete pive i ne znamo u kojoj smo postrojbi bili. Izgubili smo, znači, neke svoje osnovne vrijednosti. Molim vas, uz sve slabosti sustava koji se nekorektno odnosio prema nama, ali ovo je naša zemlja i uredit ćemo je ako mi spojimo glave i pokažemo da smo sposobni ići onako čvrsto i odlučno kao što smo to činili i u ratu. Od srca vam zahvaljujem na ovom danu, pogotovo vama prvi redarstvenici porijeklom iz Kijeva koji ste organizirali ovo. Hvala vam na trudu, muci, hvala svim Kijevljanima koji su nas dočekali na ovakav način. Neka ovo preraste u tradiciju, jer 17.8.90. je izvršen puč vojni kada su migovi Jugoslovenske armije zaustavili let helikoptera i spustili nas iznad Ogulina sa prijetnjom ako poletimo dalje da će nas raketirati. Tadašnji zamjenik ministra unutarnjih poslova Perica Jurić, koji je sjedio sa mnom u helikopteru, pita me,
Zapovjedniče, šta predlažeš? Rekao sam, nije lako prihvatiti da se moramo vratiti. Ako nastavimo, srušiće nas. I ovi 30 mladića neće uspjeti izvršiti svoj zadatak, ali neće biti ni živi. Ajmo se vratiti i iskoristiti ovo za politički pritisak prema jugoslovenskoj armiji da se umješala u izvršavanje zadaća Republičkog MUP-a, odnosno Ministarstva unutarnjih poslova. I zaista, političkom mudrošću, na čelu s doktorom Tuđmanom, iskorišteno je to da bi se svijetu pokazalo kako jugoslovenska armija staje na stranu velikosrpske politike i sprečava institucije Hrvatske države da vode narod u demokratskim promjenama za koje se narod opredijelio. I to su povijesne činjenice, dokazi koje moramo stalno isticati radi naše djece. Jer vidjeli ste u udžbeniku povijesti samo nekoliko redaka. Samo nekoliko redaka. To je naša obaveza. Pa stoga i dragog prijatelja brigadnog generala Cesara pozdravljam ovdje ispred Hrvatskog generalskog zbora. I ja kao član Hrvatskog generalskog zbora i svi mi poduzimamo dodatno napore da predstavimo i profesorima povijesti Hrvatske, znači izvorno one operacije kojima smo zapovjedali, da im prenesemo to kako bi oni hrvatskoj djeci mogli prenijeti ono što se događalo u Domovinskom ratu. To je naša obaveza, ne da ističemo sebe, ne da budemo novi prvoborci i partizani i da se busamo u prsa, nego drugi nam nameću krive informacije, drugi podmeću laži i na takav način kreiraju mentalni sklop hrvatskog naroda da je ispalo sada, da je hrvatski branitelj doživio istu sudbinu poput Isusa. Prvo ga dočekaše s ushićenjem. Evo ga, zar se ne sjećate posle Luje 95. A onda povikaše, raspni ga, raspni. Samo zato što je pao na koljena, što ne može više dalje ići branitelj. Jer su jedni psihički pukli. Drugi se ne mogu nositi više sa tom birokracijom koja komplicira život. I pucaju sebi u glavu. Pa je li to naša obaveza? Da ih primimo za ruku. Da ih podignemo i krenemo napred kao što smo to radili u rovu. Ako smo to s krunicom oko vrata. Samo zovi, svi će sokolovi. Bravo. Ako smo to mogli u rovovima s krunicom oko vrata, možemo to i u mirno vrijeme pogledati jedan drugom u oči, zagrlit se, pomoći da zajednički iznesemo ovaj dio života do kraja i da na ponos svoje djece uvijek ističemo, borili smo se za svoju domovinu, ovo je bio obrambeni domovinski rat, u njemu nismo počinili zločin, nego naprosto osigurali slobodu svome narodu, a bit će dovoljno pameti da ovu zemlju uredimo onako kako nam je Bog podario. Želim vam ugodan dan, nemojte zamjeriti za emotivan iskaz, jer izuzetno sam srcem vezan za ove divne momke. Budite ponosni na prve redarstvenike i svoje Kijevljane. Zdenko je na hladu. Ispričavam se, naš Zdenko Radić, a ne Tomislav Radić, vaš Kijevljanin, taj momak je koji me čvrsto zgrabio za ruku i rekao, zapovjedniče, pješke i bosi, ali idemo za Knin, nema natrag. Bravo, Zdenko. Dobro. Ima Marinci. Još kod Ivanci.